Dobar dan, poštovane dame i gospodo. U ime stranke Promijenimo Hrvatsku, kao zastupnik u Saboru, sazvao sam ovu tiskovnu konferenciju da progovorimo o jednoj pojavi koja je neprihvatljiva, a to je o neprihvatljivom utjecaju politike na zdravstvo u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Zahvaljujem vam što ste došli. Naime, samo na početku da kažem da se stranka Promijenimo Hrvatsku žestoko protivi miješanju politike u struku, a danas je ovdje riječ o miješanju u zdravstveni sustav. Proteklih dana vrlo je popularno govoriti o klijentelizmu, o ortačkim vezama, o posredovanju politike svugdje i na svakom mjestu i onda nas ne treba čuditi da se nalazimo u situaciji u kojoj se danas nalazimo. Dopustite da kažem da smo dostigli očito gornju granicu nepoštivanja struke, miješanja politike u sve i svašta. Političari i političke strukture su naučile raditi na način da stvore dojam da su nezaobilazne, da ih se vuče za ruka, da kada treba nešto riješiti, kada treba zaposliti, namjestiti nekoga, pa prema tome imamo situaciju u zdravstvu kakvu imamo.